Žetva je velika. Dragi moji ljudi, dragi moji mladi, toliko je potrebno onih koji su spremni sebe staviti na raspolaganje. Toliko nedostaje onih koji su sebe spremni dati na raspolaganje. Toliko je nedostaje onih koji će Bogu vratiti svoje ruke. Kao što Sveti Ignacije kaže, uzmi sve i primi, jer ti si mi sve dao, sve ti to vraćam, sve je tvoje, raspolaži svime, sve je tvoje. Toliko je, ja bih rekao, u svijetu je toliko viška ruku koji se troše u prolaznim stvarima. Toliko je viška očiju koji se nisu stavile Bogu na raspolaganje. Toliko je viška pameti, toliko je viška intelekta, toliko je viška života koje u bezvrijednosti nekoj žive, a nisu prepoznali kako su ovdje zato da se Bogu stave na raspolaganje. I svaki onaj koji nije našao način da Bogu vrati sebe, Bog koji im je dao sve, zapravo uvijek će imati muku sa osjećajem besmisla. Jer njemu doista sve pripada. Onaj koji im je sve dao, njemu sve pripada. Ali ne samo da mu pripada, nego njemu se jako sviđaš ti. Njemu se sviđa ono što ti je dao, jako mu je stalo. Ne tako da mu vratiš, nego ima ideju što će s tobom. Ima ideju što će s tvojim životom, ima ideju što će sa tvojim mjestom, njegova providnost tobom ima genijalan plan. I ako želiš nešto veliko u životu, jedino je ispravno gledati kako to ostvariti u Bogu. Sve što je veliko, a nije u Bogu, nije uopće veliko. To je samo prividno veliko. Ali ono što je veliko u Bogu, zapravo vječno je veliko. O, kad bi znali koliko je Bogu stalo do nas. O, kad bi znali koliko Bog molećivo gleda na tvoj život, na tvoj resurs, na tvoju poziciju, na tvoju perspektivu ovdje u svijetu. O, kad bi znali koliko Bogu tvoji resursi trebaju. O, kad bi znali koliko mu nedostaje onih koji